Snježne pahulje lepršale su zrakom i na tlu stvorile predivan bijeli prekrivač. Sve je bilo savršeno za blagdan koji dolazi, Božić. Djevojčica Lara i njezin brat Mario jako vole Božić, a posebno igru u snijegu. Međutim, ove godine su pomalo zabrinuti. Iz grada su se preselili u novu kuću na selu. Nisu bili sigurni hoće li im se ta promjena svidjeti, pa su odmah počeli ukrašavati čitavu kuću. Nedostajalo im je samo božićno drvce. U blizini kuće rasla je predivna šuma. Djeca su zamolila roditelje da im pomognu odabrati savršeno drvce. U božićno jutro najviše se vesele okićenom drvcu i poklonima. A kad je blagdansko vrijeme završilo, posadili su drvce u svome vrtu i tada bili sigurni da je ovo početak jednog predivnog života na svijetu.